Današnja naslovnica Večernjeg lista, na kojoj su prozvani Darko Milinović i Bjanka Matković kao dužnosnici koji su primali novac iz crnog fonda HDZ-a, odmah je izazvala reakciju. Potpredsjednik vlade i zamjenik predsjednice HDZ-a sve opovrgava i ujedno neizravno brani i bivšeg premijera. Za crne fondove HDZ-a ne znam, da znam, prijavio bi. Tako se Darko Milinović branio od optužbi da je s Ivom Sanaderom sudjelovao u izvlačenju novca iz crnih HDZ-ovih fondova. Prema tekstu objavljenom u Večernjem listu, Milinović je zajedno s Bjankom Matković na račun tih fondova svaki mjesec izvlačio novca u vrijednosti jedne svoje plaće. Iako se Večernji poziva na izvore iz USKOK-a, USKOK to opovrgava. Tvrdnja autorice u odnosu na USKOK nije točna, budući da nitko iz USKOK-a ni s autoricom teksta, ani s bilo kojom drugom osobom nije razgovarao o naprijed navedenom. Zanimljivo, USKOK ne opovrgava da Milinovića istražuje. Ja mogu otvoreno govoriti, jer nisam predmet istrage USKOK-a. Zvao sam. Jutros. Ja ne znam kako vi možete provjeriti u USKOK-u da li ste predmet istrage. Oni vam to ne bi po zakonu smjeli reći. Prije sam rekao da sam zvao USKOK, provjerite. Nisam zvao USKOK, nego sam rekao Zori, javili su mi da su objavili demanti. Sumnju u podrijetlo njegovih prihoda povećava i velebna kuća koju gradi u Gospiću, navodno vrijedna 5 milijuna kuna. Milinović smatra da mu podmeću, ali ne navodi tko. Sa sadašnjom predsjednicom stranke je, kaže, u dobrim odnosima, a s bivšim prekom... Možda je ovo, što ću reći, nije popularno danas. Ja bih pukao na boku kada ne bih rekao da ni Ivo Sanader nikada u mom mandatu 3 godine nije na mene ni posredno ni neposredno tražio da sklapam bilo kakve ugovore i bilo s kim. Ja da znam da je Ivo Sanader ukrao 100 kuna, ja bih to prijavio. Dakle, što ja imam ružno o njemu govoriti? A Ivo Sanader nastavlja verbalni rat s Vladimirom Šeksom i Jadrankom Kosor. Tvrdi da oni upravljaju sustavom kaznenih progona. Kako to da jedan od 5 potpredsjednika Sabora može to znati da se nekome približava njegov kraj? A čuli smo i prije toga kako je malim prstom mahao po lančecu, pokazujući da je unaprijed određena kazna od 1 godine. Prozvana Bjanka Matković nije htjela dati izjavu, ali ju je u zaštitu uzeo bivši šef koji podsjeća da je Vladimir Šeks svojedobno putem novina prijetio. Da ukoliko se usudi aktivirati svoj zastupnički mandat, da će joj zagorčati život u Saboru. Tko kome podmeće i tko je na čijoj strani, sve je teže zaključiti. A gost trećeg dnevnika je potpredsjednik vlade i zamjenik predsjednice HDZ-a Darko Milinović. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Gospodine Milinoviću, današnji Večernji list optužuje vas da ste uzimali novac iz crnog fonda HDZ-a i u tom kontekstu između ostalog pokazane su i fotografije vaše nove kuće u Gospiću. Mediji špekuliraju da ta kuća vrijedi 5 milijuna kuna. Otkud vam novac za tako velebno zdanje? Milinovićevi dvore ga zovu. Da vrijedi 5 milijuna kuna, Milinović ne bi imao novac za to. Ovdje vam je nalaz stalnog sudskog vještaka za graditeljstvo, koji kaže da prosječna izgradnja kuće ovdje u Zagrebu, kvadratni metar košta 3760 kuna. Dakle, govorimo o izgradnji kuće. Moja kuća na prvom katu ima 3 sobe od 20 kvadrata, jedno od 40, dakle 100 kvadrata. Neka podrum ima 100 kvadrata, neka prvi kat ima 100 kvadrata i neka potkrovlje ima 100 kvadrata. To je 400 kvadrata. Ali dozvolite da sam ih smanjio. Neka bude 500 kvadrata puta 3760 kuna je 1.800.000 kuna. Dakle, za 1.800.000 kuna kuća, kao što je moja u Gospiću, ovdje u Zagrebu može biti izgrađena. Kako sam izgradio? Ja i moja supruga, ne zaboravite da sam ja bio liječnik 20 godina prije nego što sam postao ministar i potpredsjednik Sabora. Dakle, nisam došao u politiku s ceste, bio sam dožupan i ovo su podaci Porezne uprave. Nisam, kada sam ušao u politiku, htio biti rob politike. Dakle, ako mogu kupiti novi auto, ako mi to mogućnosti dozvoljavaju, to ću napraviti, ili ako mogu napraviti kuću, napravit ću je. Ovo su podaci porezne politike. Ja i supruga u 50 godina radnog staža imamo primanja neto plaće 4.478.000 kuna. Podigao sam kredit, otplaćujemo ga 3.500 do 4.000 kuna mjesečno i onda se na kraju postavlja pitanje, ja živim u jednoj velikoj, skladnoj kršćanskoj obitelji od 9 članova i roditelji mi pomažu, onda kažu kako to roditelji. Moj otac zadnjih 10 godina, dakle izuzimajući 35 godina, imao je opet službene podatke, plaću ti zadnjih 10 godina 761.000 kuna. Otac i majka, Bogu hvala, živi, u mirovini su u zadnjih 5 godina
jer je otac politički zatvorenik, ima 6.000 kuna mirovine, imaju mirovinu zajedničku u zadnjih 5 godina 500.000 kuna. Dakle, u zadnjih 10 godina moji roditelji imaju 1.250.000 kuna, izuzimajući 40 godina radnog staža moje majke kao trgovkinje i oca 35 godina. Predaleko. Evo, nećemo predaleko. Vidim da ste naoružani papirima. Kad smo kod tih špekulacija medijskih, neki analitičari nagađaju da se današnji članak pojavio nakon što ste u stvari indirektno najavili predsjedničke ambicije unutar stranke, pa su odmah krenuli nagađanje tome da su u HDZ-u u jeku dinastičke borbe. Kako odgovarate na to? U HDZ-u priželjkuju nekakve frakcijske borbe onih koji se boje izbora sljedeće godine. Predsjednica Jadranka Kosor je čvrsto na čelu Hrvatske demokratske zajednice i čvrsto je kao i do sada, a i u buduće ću poduprijeti. Jedina moja ambicija je danas zajedno sa predsjednicom stranke gospođom Jadrankom Kosor pobijediti na idućim parlamentarnim izborima sljedeće godine, a i onim za 4 godine. Ali vi imate potporu predsjednice. Danas ste dobili packu. Ona je izjavila da ste svi trebali biti u Vukovaru i Škabrnji. Bilo bi zanimljivo da ste pustili pitanje novinara. Ja sam čuo se s predsjednicom neposredno prije ove emisije i rekla mi je: ministre, imaš moju snažnu podršku. Bilo bi zanimljivo pitanje da je pušteno novinara. Novinar je pitao: hoćete li komentirati izjave Ive Sanadera? Predsjednica je rekla: svi smo trebali biti ovdje u Vukovaru. To se nije odnosilo na mene. Znači da se odnosilo na Sanadera. Tako je. Dobro. Jeste li vi danas zvali USKOK ili niste? Nisam zvao USKOK, ste izjavili da ste zvali, nakon toga kolegica Bilić-Kiserović vas pita... Pa naravno da nisam zvao USKOK. Prvo ste rekli da jeste. Naravno da nisam zvao USKOK. Moja šefica kabineta mi u tom trenu donesla priopćenje USKOK-a gdje demantiraju one informacije, pa sam ja zabunom rekao da sam zvao USKOK. Naravno da nisam zvao USKOK i to se može i provjeriti. Ali iz ovog priloga se govori o nekakvom mojoj podršci Ivi Sanaderu. Ivo Sanader, koji je napustio HDZ i vladu kada je bilo najteže, ne može imati ni sada ni nikada moju podršku, kao ni 230.000 članova, jer ja često sam po terenu i nema podrške ni među 230.000 članova. Dobro, da li se iščitate? Rekli ste da Ivo Sanader ikad ukro 100 kuna, ja bi ga odmah prijavio. Pa kakva je to podrška? Ja mislim da je to podrška borbi protiv korupcije koju provodi gospođa Jadranka Kosor. A ja možda prečesto ističem da je moje ministarstvo van bilo kakvih afera, jer u 3 godine kako sam ja na njegovom čelu nikada nije bio sklopljen jedan ugovor sa nekim agencijama koje se sada povezuju sa nekim aferama. Možda to nekome smeta, pa su onda plasirali ovu informaciju da sam primao novce iz crnih fondova. Dakle, jedine sredstva, a to na nesreću oni koji to žele plasirati imamo vrlo jasno zapisano. Jedina sredstva i jedini moj kontakt sa financijama HDZ-a je službena blagajna. Preuzeo sam, evo ovdje imate 15.000 kuna. Dajte pokažite u kameru, to dakle šta je to? Rukom pisana priznanica. Tako je. Ko je potpisao to? Evo ovako. Da budemo vrlo jasni. Došao sam u središnicu HDZ-a, pozvan sam u blagajnu HDZ-a, zamolio, dakle prije dogovorena potpora izgradnji crkve u Bilaju, kroz godinu i pol dana. Jedan od tih primjera, evo ga ovdje, 10.10.2008. godine, primio sam 15.000 kuna, to sam dao gospodinu Milanu Koliću koji je provodio tu, zapravo taj projekt obnove crkve u Bilaju. Rekao sam njemu: izvoli 15.000 kuna, odiđi to, daj velečasnom Sušiću. On je otišao, primio je taj novac velečasni Sušić, potpisao to i ta priznanica postoji. Kada je, i to je bilo tijekom 2000. godine 2 puta i tijekom 2009. godine 2 puta. I to je sav moj docaj sa financijama, legalnim financijama Hrvatske demokratske zajednice. I na kraju postoji zahvalnica za središnjice Hrvatske demokratske zajednice za financijsku pomoć od ukupno 70.000 kuna za obnovu crkve u Bilaju. Dakle, na žalost onih koji su htjeli plasirati takve informacije, postoje činjenice. Ja sam u stranci potpisao da sam to uzeo i imam potpis koji je to preuzeo i dakle sve je tu jasno. Hvala vam na gostovanju u Trećem dnevniku. Hvala vam.